Muhidina poznajemo svoje 14. 15. godine. Zajedno smo išli u školu policijsku, završili smo je na Vracama i počeli raditi 98. godine. Od 24 sata znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag u svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5 kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnje. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pokolj. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić, koji je osiguravao vjerski objekt, sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomahnitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina. Jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastalih uporabom vatrenog oružja samo nekoliko sati ranije. Neposredno nakon što su naši policijski službenici došli, izvršili su uviđaj, te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10 minuta prije no što su oni došli, napustio lice mjesta i uputio se u pravcu Butmira, te je za njim raspisana potraga i organizirana potjera. Isti je sustignut na području općine Novo Sarajevo u Velešićima gdje je lišen slobode. Priveden je u službenoj prostoriji Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo gdje je nad njim izvršena kriminalistička obrada tokom koje je obavljen razgovor i uzeta pismena izjava u svojstvu osumnjičenog u kojoj je on priznao da je izvršio krivično djelo ubistva i priznao isto tako da je noć ranije aktivirao minsko-eksplozivnu napravu, odnosno jednu ručnu bombu na području općine Ilidža. Osumnjičenik za ubojstvo policajca Anel Čemo trenutačno se nalazi iza rešetaka. Je li službeno motiv oduzimanje vozačke dozvole jedini i pravi motiv, još nije poznato. Istraga traje i iz tužiteljstva ne žele govoriti o ovom slučaju. Pet dana nakon ubojstva, Nermin, Nedžad i Muhamed ponovno su na mjestu strave i užasa. Na istom mjestu, umjesto Muhidina, sada su neki drugi policajci, ali u mislima... Vraćaju mi se te slike kad smo došli onaj dan, vraćaju mi se te slike i ne može proći sat vremena da mi se ta sjećanja ne vrati. I kad radim i kad sam kući slobodno, sad za sad je tako. Kako će biti u narednom periodu, ne znam.
non stop su nam misli, ne samo meni, svim kolegama. Još jedna smjena i još jedna neizvjesna noć. Unatoč lošoj opremi, malim plaćama i brojnim nedostacima s kojim se susreću u radu, u borbi protiv kriminala koji cvjeta na sve strane, jedino srcem i ljubavlju prema ovome poslu, građanima, državi i uniformi koji nose, ovi ljudi uspijevaju pobijediti u nemilosrdnoj borbi. Oni su čuvari na granici između dobra i zla, poštenja i kriminala. I upravo će baš možda oni, već danas, žrtvujući sebe, vama ili vašoj djeci, spasiti život. Obavljajući redovne poslove i zadatke, zaustavili smo i kontrolisali smo lice, kod istog pronašli jedan nož na rasklapanje, od istog oduzeli, evo kolega radi tu, izdaće mu se potvrda o privremenom oduzimanju predmeta, zakona o nabavljanju, držanju, nošenju oružja i municije, protiv istog bit će podnešena prekršajna prijava. Policija je sad, koliko smo vidjeli, uradila svoj maksimum i pokazala nam da radi svoj posao kako treba. Mislim da bi trebalo dati veliku podršku policajcima, mislim da bilo bi lakše i njima i sugrađanima da međusobno surađujemo i mi i policajci. Relativno je mirna noć bila, imali smo 2-3 intervencije, redovno obilazak terena, mjesta gdje se okupljaju lica na vršenju krivičnih dijela, povremeno vršili smo kontrolu vozača i vozila u cilju pronalaska predmeta koji potiču iz krivičnih dijela, kao i vatrenog, hladnog naoružanja. Kad god krenemo od kuće na posao, ne znamo ujutru da li ćemo se vratiti u noćne smjene ili u popodnevnu smjenu. Znači nikad ne znamo šta nas se može desiti. Isto kao kolega Privodić, on je otišao i trebalo mi još neki 5-10 minuta da se vrati svojoj kući, svojoj suprugi i svojom djetetu. Dočekaju Novu godinu, ali eto on nije dočekao, nažalost. 3. siječnja. Ubijeni policajac pronašao je svoje vječno počivalište. Na groblju Bare, stotine kolega i prijatelja s Muhidinom su se pozdravili posljednji put. Sve ono vezano za Muhidina, njegova poslovna misija i životni put ostali su nedovršeni. Muhidinova supruga, dijete, majka, ali i kolege na poslu pokušavaju pronaći spokoj i prihvatiti činjenicu da Muhidina više nema. Da se u uniformi koju je časno i pošteno nosio više nikada neće vratiti kući, ali ni na posao koji ga je na kraju i koštao života. Moralno, ovo ubistvo mi policajci stavljamo na teret onima koji donose zakon i neka oni izvuku pouku iz svega ovoga. Muhidina poznajemo svoje 14. 15. godine. Zajedno smo išli u školu policijsku, završili smo je na Vracama i počeli raditi 98. godine. Od 24 sata znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag u svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5, kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnje. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pokolj. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći,
Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić, koji je osiguravao vjerski objekt, sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomahnitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno je više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina. Jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odradila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastalih uporabom vatrenog oružja samo nekoliko sati ranije. Neposredno nakon što su naši policijski službenici došli, izvršili su uviđaj, te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10 minuta prije no što su oni došli napustio lice mjesta i uputio se u pravcu Butmira, te je za njim raspisana potraga i organizirana potjera. Isti je sustignut na području općine Novo Sarajevo u Velešićima gdje je lišen slobode. Priveden je u službenoj prostoriji Ministarstva unutarnjih poslova kantona Sarajevo gdje je nad njim izvršena kriminalistička obrada tokom koje je obavljen razgovor i uzeta pismena izjava u svojstvu osumnjičenog u kojoj je on priznao da je izvršio krivično djelo ubistva i priznao isto tako da je noć ranije aktivirao minsku eksplozivnu napravu, odnosno jednu ručnu bombu na području općine Ilidža. Osumnjičenik za ubojstvo policajca Anel Čemo trenutačno se nalazi iza rešetaka. Je li službeno motiv oduzimanje vozačke dozvole jedini i pravi motiv, još nije poznato. Istraga traje i iz tužiteljstva ne žele govoriti o ovom slučaju. Pet dana nakon ubojstva, Nermin, Nedžad i Muhamed ponovno su na mjestu strave i užasa. Na istom mjestu, umjesto Muhidina, sada su neki drugi policajci, ali u mislima... Vraćaju mi se te slike kad smo došli onaj dan, vraćaju mi se te slike i ne može proći sat vremena da mi se ta sjećanja ne vrati. I kad radim i kad sam kući slobodno, sad za sad je tako. Kako će biti u narednom periodu, ne znam. Non stop su na misli, ne samo meni, svim kolegama. Još jedna smjena i još jedna neizvjesna noć. Unatoč lošoj opremi, malim plaćama i brojnim nedostacima s kojim se susreću u radu, u borbi protiv kriminala koji cvjeta na sve strane, jedino srcem i ljubavlju prema ovome poslu, građanima, državi i uniformi koji nose, ovi ljudi uspijevaju pobijediti u nemilosrdnoj borbi. Oni su čuvari na granici između dobra i zla, poštenja i kriminala. I upravo će baš možda oni, već danas, žrtvujući sebe, vama ili vašoj djeci, spasiti život. Obavljajući redovne poslove i zadatke,
Zaustavili smo i kontrolisali smo lice. Kod istog pronašli jedan nož na rasklapanje. Od istog oduzeli. Evo kolega radi tu. Izdaće mu se potvrda o privremenom oduzimanju predmeta, Zakona o nabavljanju, držanju, nošenju oružja i municije. Protiv istog bit će podnešena prekršajna prijava. Muhidina poznajemo svoje 14. 15. godine. Zajedno smo išli u školu policijsku, završili smo je na Vracama i počeli raditi 98. godine. Od 24 sata znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5 kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnju. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pokolj. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić koji je osiguravao vjerski objekt sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomahnitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeni više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina. Jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odradila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca. Te slike i ne može proći sat vremena da mi se ta sjećanja ne vrati. I kad radim i kad sam kući slobodno, sad za sad je tako. Kako će biti u narednom periodu, ne znam. Non stop su na misli, ne samo meni, svim kolegama. Još jedna smjena i još jedna neizvjesna noć. Unatoč lošoj opremi, malim plaćama i brojnim nedostacima s kojim se susreću u radu, u borbi protiv kriminala koji cvjeta na sve strane, jedino srcem i ljubavlju prema ovome poslu, građanima, državi i uniformi koji nose, ovi ljudi uspijevaju pobijediti u nemilosrdnoj borbi. Oni su čuvari na granici između dobra i zla, poštenja i kriminala. I upravo će baš možda oni, već danas, žrtvujući sebe, vama ili vašoj djeci, spasiti život. Obavljajući redovne poslove i zadatke, zaustavili smo i kontrolisali smo lice. Kod istog pronašli jedan nož na rasklapanje. Od istog oduzeli. Evo kolega radi tu. Izdaće mu se potvrda o privremenom oduzimanju predmeta, Zakona o nabavljanju, držanju, nošenju oružja i municije. Protiv istog bit će podnešena prekršajna prijava. Muhidina poznajemo svoje 14. 15. godine. Zajedno smo išli u školu policijsku,
Završili smo je na Vracama i počeli raditi 98. godine. Od 24 sata znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag u svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5 kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnje. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pokolj. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić koji je osiguravao vjerski objekt sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomaknitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Poslije ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pokolj. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić koji je osiguravao vjerski objekt sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomaknitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina. Jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je, kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastalih uporabom vatrenog oružja samo nekoliko sati ranije. Neposredno nakon što su naši policijski službenici došli, izvršili su uviđaj, te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10 minuta prije no što su oni došli, napustio lice mjesta i uputio se u pravcu Butmira, te je za njim raspisana potraga i organizirana potjera. Isti je sustignut na području općine Novo Sarajevo koji donose zakon. I neka oni izvuku pouku iz svega ovoga. Muhidina poznajemo svoje 14. i 15. godine. Zajedno smo išli u školu policijsku, završili smo je na Vracama i počeli raditi 98. godine. Od 24 sata znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag u svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža.
Policija zaustavlja vozilo Renault 5 kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnje. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pohod. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić koji je osiguravao vjerski objekt sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomahnitelog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno je više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odradila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odradila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastalih uporabom vatrenog oružja samo nekoliko sati ranije. Neposredno nakon što su naši policijski službenici došli, izvršili su uviđaj, te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10 minuta prije no što su oni došli, napustio lice mjesta i uputio se u pravcu Butmira, te je za njim raspisana potraga i organizirana potjera. Isti je sustignut na području općine Novo Sarajevo u Velešićima gdje je lišen slobode. Priveden je u službenoj prostoriji Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo gdje je nad njim izvršena kriminalistička obrada tokom koje je obavljen razgovor i uzeta pismena izjava u svojstvu osumnjičenog u kojoj je on priznao da je izvršio krivično djelo ubistva i priznao isto tako da je noć ranije aktivirao minsko-eksplozivnu napravu, odnosno jednu ručnu bombu na području općine Ilića. Osumnjičenik za ubojstvo policajca Anel Čemo trenutačno se nalazi iza rešetaka. Je li službeno motiv oduzimanje vozačke dozvole jedini i pravi motiv, još nije poznato.
Istraga traje i iz tužiteljstva ne žele govoriti o ovom slučaju. Pet dana nakon ubojstva, Nermin, Nedžad i Muhamed ponovno su na mjestu. Potresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastalih uporabom vatrenog oružja samo nekoliko sati ranije. Neposredno nakon što su naši policijski službenici došli, izvršili su uviđaj, te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10 minuta prije no što su oni došli napustio lice mjesta i uputio se u pravcu Butmira, te je za njim raspisana potraga i organizirana potjera. Isti je sustignut na području općine Novo Sarajevo u Velešićima gdje je lišen slobode. Priveden je u službenoj prostoriji Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo gdje je nad njim izvršena kriminalistička obrada tokom koje je obavljen razgovor i uzeta pismena izjava u svojstvu osumnjičenog u kojoj je on priznao da je izvršio krivično djelo ubistva i priznao isto tako da je noć ranije aktivirao minsko-eksplozivnu napravu, odnosno jednu ručnu bombu na području općine Ilidža. Osumnjičenik za ubojstvo policajca Anel Čemo trenutačno se nalazi iza rešetaka. Je li službeno motiv oduzimanje vozačke dozvole jedini i pravi motiv, još nije poznato. Istraga traje i iz tužiteljstva ne žele govoriti o ovom slučaju. Pet dana nakon ubojstva, Nermin, Nedžad i Muhamed ponovno su na mjestu strave i užasa. Na istom mjestu, umjesto Muhidina, sada su neki drugi policajci, ali u mislima... Vraćaju mi se te slike kad smo došli onaj dan, vraćaju mi se te slike i ne može proći sat vremena da mi se ta sjećanja ne vrati. I kad radim i kad sam kući slobodno, sad za sad je tako. Kako će biti u narednom periodu, ne znam. Non stop su na misli, ne samo meni, svim kolegama. Nesretni policajac, nepoznati napadač, bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Poslije ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pohod. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić, koji je osiguravao vjerski objekt, sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomahnitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja
sad za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima, naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama, traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Iliđa, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastalih uporabom vatrenog oružja samo nekoliko sati ranije. Neposredno nakon što su naši policijski službenici došli, izvršili su uviđaj, te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10-ak minuta prije no što su oni došli napustio lice mjesta i Znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag u svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Iliđa. Policija zaustavlja vozilo Renault 5, kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnje. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije, ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pohod. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić, koji je osiguravao vjerski objekt, sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomahnitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. odmah na lice mjesta upućeno više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je, kolega mi je u očima, naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Iliđa, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali ubistva i priznao isto tako da je noć ranije aktivirao minsko-eksplozivnu napravu, odnosno jednu ručnu bombu na području općine Iliđa. Osumnjičenik za ubojstvo policajca Anel Čemo trenutačno se nalazi iza rešetaka. Je li službeno motiv oduzimanje vozačke dozvole jedini i pravi motiv, još nije poznato. Istraga traje i iz tužiteljstva ne žele govoriti o ovom slučaju. Pet dana nakon ubojstva, Nermin, Nedžad i Muhamed ponovno su na mjestu strave i užasa. Na istom mjestu, umjesto Muhidina, sada su neki drugi policajci. Ali u mislima... Vraćaju mi se te slike kad smo došli onaj dan, vraćaju mi se te slike
I ne može proći sat vremena da mi se ta sjećanja ne vrati. I kad radim i kad sam kući slobodno, sad za sad je tako. Kako će biti u narednom periodu, ne znam. Non stop su nam misli, ne samo meni, svim kolegama. Još jedna smjena i još jedna neizvjesna noć. Unatoč lošoj opremi, malim plaćama i brojnim nedostacima s kojim se susreću u radu, u borbi protiv kriminala koji cvjeta na sve strane, jedino srcem i ljubavlju prema ovome poslu, građanima, državi i uniformi koji nose, ovi ljudi uspijevaju pobijediti u nemilosrdnoj borbi. Oni su čuvari na granici između dobra i zla, poštenja i kriminala. I upravo će baš možda oni, već danas, žrtvujući sebe, vama ili vašoj djeci, spasiti život. Obavljajući redovne poslove i zadatke, zaustavili smo i kontrolisali smo lice, kod istog pronašli jedan nož na rasklapanje, od istog oduzeli, evo kolega radi tu, izdaće mu se potvrda o privremenom oduzimanju predmeta, zakona o nabavljanju, držanju, nošenju oružja i municije, protiv istog bit će podnešena prekršajna prijava. Muhidina poznajemo svoje 14. 15. godine. Zajedno smo išli u školu policijsku, završili smo je na Vracama i počeli raditi 98. godine. Od 24 sata znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag u svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5, kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozača. Vidjeti, potresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odradila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je, kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastalih uporabom vatrenog oružja samo nekoliko sati ranije. Neposredno nakon što su naši policijski službenici došli, izvršili su uviđaj, te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10 minuta prije no što su oni došli, napustio lice mjesta i uputio se u pravcu Butmira, te je za njim raspisana potraga i organizirana potjera. Isti je sustignut na području općine Novo Sarajevo u Velešićima gdje je lišen slobode. Priveden je u službenoj prostoriji Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo gdje je nad njim izvršena kriminalistička obrada, tokom koje je obavljen razgovor i uzeta pismena izjava u svojstvu osumnjičenog u kojoj je on priznao da je izvršio krivično djelo ubistva i priznao isto tako da je noć ranije aktivirao minsko-eksplozivnu napravu, odnosno jednu ručnu bombu na području općine Ilidža. Osumnjičenik za ubojstvo policajca Anel Čemo trenutačno se nalazi iza rešetaka. Je li službeno motiv oduzimanje vozačke dozvole jedini i pravi motiv, još nije poznato. Istraga traje i iz tužiteljstva ne žele govoriti o ovom slučaju. Pet dana nakon ubojstva, Nermin, Nedžad i Muhamed ponovno su na mjestu strave i užasa. Na istom mjestu, umjesto Muhidina, sada su neki drugi policajci.
ali u mislima Vraćaju mi se te slike kad smo došli onaj dan, vraćaju mi se te slike i ne može proći sat vremena da mi se ta sjećanja ne vrati. I kad radim i kad sam kući slobodno, sad za sad je tako. Kako će biti u narednom periodu, ne znam. Non stop su na misli, ne samo meni, svim kolegama. Ostavlja gorak trag svima nam. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5 kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnje. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pokolj. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić, koji je osiguravao vjerski objekt, sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomahnitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odradila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca. Te slike i ne može proći sat vremena da mi se ta sjećanja ne vrati. I kad radim i kad sam kući slobodno, sad za sad je tako. Kako će biti u narednom periodu, ne znam. Non stop su na misli, ne samo meni, svim kolegama. Još jedna smjena i još jedna neizvjesna noć. Unatoč lošoj opremi, malim plaćama i brojnim nedostacima s kojim se susreću u radu, u borbi protiv kriminala koji cvjeta na sve strane, jedino srcem i ljubavlju prema ovome poslu, građanima, državi i uniformi koji nose, ovi ljudi uspijevaju pobijediti u nemilosrdnoj borbi. Oni su čuvari na granici između dobra i zla. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odradila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca. Te slike i ne može proći sat vremena da mi se ta sjećanja ne vrati. I kad radim i kad sam kući slobodno, sad za sad je tako. Kako će biti u narednom periodu, ne znam. Non stop su na misli, ne samo meni, svim kolegama. Još jedna smjena i još jedna neizvjesna noć. Unatoč lošoj opremi, malim plaćama i brojnim nedostacima s kojim se susreću u radu, u borbi protiv kriminala koji cvjeta na sve strane,
Jedino srcem i ljubavlju prema ovome poslu, građanima, državi i uniformi koji nose, ovi ljudi uspijevaju pobijediti u nemilosrdnoj borbi. Oni su čuvari na granici između dobra i zla, poštenja i kriminala. I upravo će baš možda oni, već danas, žrtvujući sebe, vama ili vašoj djeci, spasiti život. Obavljajući redovne poslove i zadatke, zaustavili smo i kontrolisali smo lice, kod istog pronašli jedan nož na rasklapanje, od istog oduzeli, evo kolega radi tu, izdaće mu se potvrda o privremenom oduzimanju predmeta, zakona o nabavljanju, držanju, nošenju oružja i municije, protiv istog bit će podnešena prekršajna prijava. Muhidina poznajemo svoje 14. i 15. godine. Zajedno smo išli u školu policijsku, završili smo je na Vracama i počeli raditi 90. Pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je, kolega mi je u očima, naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastalih uporabom vatrenog oružja samo nekoliko sati ranije. Neposredno nakon što su naši policijski službenici došli, izvršili su uviđaj, te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10 minuta prije no što su oni došli, napustio lice mjesta i Znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag u svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5, kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnju. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije, ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pohod. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić, koji je osiguravao vjerski objekt, sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomahnitalog napadača. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je,
kolega mi je u očima, naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina. Jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima, naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastalih uporabom vatrenog oružja samo nekoliko sati ranije. Neposredno nakon što su naši policijski službenici došli, izvršili su uviđaj, te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10 minuta prije no što su oni došli napustio lice mjesta i u borbi. Oni su čuvari na granici između dobra i zla. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina. Jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima, naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca. Te slike i ne može proći sat vremena da mi se ta sjećanja ne vrati. I kad radim i kad sam kući slobodno, sad za sad je tako. Kako će biti u narednom periodu, ne znam. Non stop su nam misli, ne samo meni, svim kolegama. Još jedna smjena i još jedna neizvjesna noć. Unatoč lošoj opremi, malim plaćama i brojnim nedostacima s kojim se susreću u radu, u borbi protiv kriminala koji cvjeta na sve strane, jedino srcem i ljubavlju prema ovome poslu, građanima, državi i uniformi koji nose, ovi ljudi uspijevaju pobijediti u nemilosrdnoj borbi. Oni su čuvari na granici između dobra i zla, poštenja i kriminala. I upravo će baš možda oni, već danas, žrtvujući sebe, vama ili vašoj djeci, spasiti život. Obavljajući redovne poslove i zadatke, zaustavili smo i kontrolisali smo lice, kod istog pronašli jedan nož na rasklapanje, od istog oduzeli, evo kolega radi tu,
Izdaće mu se potvrda o privremenom oduzimanju predmeta, Zakona o nabavljanju, držanju, nošenju oružja i municije. Protiv istog bit će podnešena prekršajna prijava. Muhidina poznajemo svoje 14. i 15. godine. Zajedno smo išli u školu policijsku. Izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odradila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je, kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivorić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastalih uporabom vatrenog oružja samo nekoliko sati ranije. Neposredno nakon što su naši policijski službenici došli, izvršili su uviđaj, te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10-ak minuta prije no što su oni došli, napustio lice mjesta i uputio se u pravcu Butmira, te je za njim raspisana potraga i organizirana potjera. Isti je sustignut na području općine Novo Sarajevo u Velešićima gdje je lišen slobode. Priveden je u službenoj prostoriji Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo gdje je nad njim izvršena kriminalistička obrada tokom koje je obavljen razgovor i uzeta pismena izjava u svojstvu osumnjičenog u kojoj je on priznao da je izvršio krivično djelo ubistva i priznao isto tako da je noć ranije aktivirao minsko-eksplozivnu napravu, odnosno jednu ručnu bombu na području općine Ilića. Osumnjičenik za ubojstvo policajca Anel Čemo trenutačno se nalazi iza rešetaka. Je li službeno motiv oduzimanje vozačke dozvole jedini i pravi motiv, još nije poznato. Istraga traje i iz tužiteljstva ne žele govoriti o ovom slučaju. Oduzimanju predmeta, Zakona o nabavljanju, držanju, nošenju oružja i municije. Protiv istog bit će podnešena prekršajna prijava. Muhidina poznajemo svoje 14. i 15. godine. Zajedno smo išli u školu policijsku, završili smo je na Vracama i počeli raditi 98. godine. Od 24 sata znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5, kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozača. Vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odradila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je, kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivorić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca
usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama, traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastalih uporabom vatrenog oružja samo nekoliko sati ranije. Neposredno nakon što su naši policijski službenici došli, izvršili su uviđaj, te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10-ak minuta prije no što su oni došli napustio lice mjesta i uputio se u pravcu Butmira, te je za njim raspisana potraga i organizirana potjera. Isti je sustignut na području općine Novo Sarajevo u Velešićima gdje je lišen slobode. Priveden je u službenoj prostoriji Ministarstva unutarnjih poslova kantona Sarajevo gdje je nad njim izvršena kriminalistička obrada tokom koje je obavljen razgovor i uzeta pismena izjava u svojstvu osumnjičenog u kojoj je on priznao da je izvršio krivično djelo ubistva i priznao isto tako da je noć ranije aktivirao minsku eksplozivnu napravu, odnosno jednu ručnu bombu na području općine Ilić. Znanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10-ak minuta prije no što su oni došli napustio lice mjesta i uputio se u pravcu Butmira, te je za njim raspisana potraga i organizirana potjera. Isti je sustignut na području općine Novo Sarajevo u Velešićima gdje je lišen slobode. Priveden je u službenoj prostoriji Ministarstva unutarnjih poslova kantona Sarajevo gdje je nad njim izvršena kriminalistička obrada tokom koje je obavljen razgovor i uzeta pismena izjava u svojstvu osumnjičenog u kojoj je on priznao da je izvršio krivično djelo ubistva i priznao isto tako da je noć ranije aktivirao minsku eksplozivnu napravu, odnosno jednu ručnu bombu na području općine Ilića. Osumnjičenik za ubojstvo policajca Anel Čemo trenutačno se nalazi iza rešetaka. Je li službeno motiv oduzimanje vozačke dozvole jedini i pravi motiv, još nije poznato. Istraga traje i iz tužiteljstva ne žele govoriti o ovom slučaju. Pet dana nakon ubojstva, Nermin, Nedžad i Muhamed ponovno su na mjestu strave i užasa. Na istom mjestu, umjesto Muhidina, sada su neki drugi policajci, ali u mislima... Vraćaju mi se te slike kad smo došli onaj dan, vraćaju mi se te slike i ne može proći sat vremena da mi se ta sjećanja ne vrati. I kad radim i kad sam kući slobodno, sad za sada je tako. Kako će biti u narednom periodu, ne znam. Non stop su na misli, ne samo meni, svim kolegama. Nesretni policajac, nepoznati napadač, bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Poslije ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pohod. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić, koji je osiguravao vjerski objekt, sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomahnitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač, bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno je više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se, strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizora sam mogao vidjeti samo... Da njega nema, ostavlja gorak trag svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5, kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnju. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pohod.
31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić, koji je osiguravao vjerski objekt, sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomahnitelog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno je više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina. Jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali i ključnu poveznicu sa zločinom. Automobil s tragovima oštećenja nastajac, nepoznati napadač, bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno je više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina. Jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina. Jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić.
Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama, traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Stresno. Vozilo izdršetano, takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina, jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je, kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama, traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel Čemo. Blokira se i pretresa obiteljska kuća na području općine Ilidža, samo nekoliko stotina metara dalje od mjesta ubojstva. Policija pronalazi veću količinu oružja, ali ubistva i priznao isto tako da je noć ranije aktivirao minsko-eksplozivnu napravu, odnosno jednu ručnu bombu na području općine Ilidža. Osumnjičenik za ubojstvo policajca Anel Čemo trenutačno se nalazi iza rešetaka. Je li službeno motiv oduzimanje vozačke dozvole jedini i pravi motiv, još nije poznato. Istraga traje i iz tužiteljstva ne žele govoriti o ovom slučaju. Pet dana nakon ubojstva, Nermin, Nedžad i Muhamed ponovno su na mjestu strave i užasa. Na istom mjestu, umjesto Muhidina, sada su neki drugi policajci, ali u mislima... Vraćaju mi se te slike kad smo došli onaj dan, vraćaju mi se te slike i ne može proći sat vremena da mi se ta sjećanja ne vrati. I kad radim i kad sam kući slobodno, sad za sad je tako. Kako će biti u narednom periodu, ne znam. Non stop su na misli, ne samo meni, svim kolegama. Još jedna smjena i još jedna neizvjesna noć. Unatoč lošoj opremi, malim plaćama i brojnim nedostacima s kojim se susreću u radu, u borbi protiv kriminala koji cvjeta na sve strane, jedino srcem i ljubavlju prema ovome poslu, građanima, državi i uniformi koji nose, ovi ljudi uspijevaju pobijediti u nemilosrdnoj borbi. Oni su čuvari na granici između dobra i zla, poštenja i kriminala. I upravo će baš možda oni, već danas, žrtvujući sebe, vama ili vašoj djeci, spasiti život. Muhidina poznajemo svoje 14. 15. godine. Zajedno smo išli u školu policijsku, završili smo je na Vracama i počeli raditi 98. godine. Od 24 sata znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5, kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnje. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije, ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pohod. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić, koji je osiguravao vjerski objekt, sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomaknitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć
koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina. Jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odradila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne zla, poštenja i kriminala. I upravo će baš možda oni, već danas, žrtvujući sebe, vama ili vašoj djeci, spasiti život. Obavljajući redovne poslove i zadatke, zaustavili smo i kontrolisali smo lice. Kod istog pronašli jedan nož na rasklapanje, od istog oduzeli, evo kolega radi tu, izdaće mu se potvrda o privremenom oduzimanju predmeta, zakona o nabavljanju, držanju, nošenju oružja i municije. Protiv istog bit će podnešena prekršajna prijava. Muhidina poznajemo svoje 14. i 15. godine. Zajedno smo išli u školu policijsku, završili smo je na Vracama i počeli raditi 98. godine. Od 24 sata znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag u svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5, kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnje. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije, ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pohod. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći. Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić, koji je osiguravao vjerski objekt, sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomaknitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Te su došli do saznanja da je izvršilac pomenutog krivičnog djela 10 minuta prije no što su oni došli napustio lice mjesta i znali smo zajedno provoditi po 12 sati. Sama pomisao da njega nema ostavlja gorak trag u svima nama. 30. na 31. prosinca 2012. Ilidža. Policija zaustavlja vozilo Renault 5,
kojim upravlja 23-godišnji mladić. Redovita kontrola rezultirala je oduzimanjem vozačke dozvole. Izrevoltiran zbog toga, mladić policajcima upućuje prijetnje. Večeras ću vam ubiti kolegu. Neslužbeno samo nekoliko sati poslije ova sasvim obična prijetnja pretvorila se u smrtonosni pokolj. 31. siječnja, 5 sati i 35 minuta iza ponoći, Sarajevo, ulica Reljevska. Policajac Muhidin Pivodić, koji je osiguravao vjerski objekt, sasvim slučajno postaje meta ubilačkog pohoda pomaknitalog napadača. Preko 30 metaka iz automatske puške ispaljene u smjeru vozila u kojem se nalazio nesretni policajac, nepoznati napadač bježi s mjesta zločina. Nekoliko minuta kasnije policija prima dojavu o pucnjavi. Odmah na lice mjesta upućeno više naših patrola kao ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji su na licu mjesta konstatirali smrt pomenutog policijskog službenika. Policajci Nermin, Nedžad i Muhamed kreću na mjesto zločina. Kao i u većini slučajeva, nisu znali što ih čeka. Prvi su stigli na mjesto, pokazat će se strave i užasa. Scene koje su toga kobnog jutra vidjeli, postaće njihova najgora noćna mora do kraja života. To je izgledalo ružno za vidjeti. Potresno. Vozilo izdršetano. Takve prizore sam mogao vidjeti samo u filmovima. Vidiš policajca, znači vidiš uniformu koju ti nosiš, vidiš policajca s kojim radiš 10 godina. Jednostavno osjetiš da ga više nema. Baš teška situacija. Odrazila se na mene i na sve moje kolege. Ja za sad ne mogu da spavam mirno. Sve mi je kolega mi je u očima. Naš dragi kolega Pivodić. Uviđajem je konstatirano da je nepoznati izvršilac ili više njih upotrebom vatrenog oružja sa više hitaca usmrtio policijskog službenika koji se tu nalazio na dužnosti. Policija je na nogama, duge cijevi na ulicama. Traje intenzivna potraga za monstruoznim ubojicom policajca. Formira se 30 timova, pročešljavaju se i provjeravaju sve dostupne informacije. Kockice se polako slažu. 13 sati poslije, policija je na tragu ubojici. Osumnjičenik Anel